A je li ima naših perspektivnih igrača? Ima, i to je baš jedan mali dečko kojeg sam počeo trenirati čak s 12 godina. I on je upravo sad u ovo doba korone imali smo samo jedan turnir u Bugarskoj i postaje prvi hrvatski igrač koji je osvojio pojedinačni turnir. Niži rang je bio turnira naravno, ali on je tek 19 godina imao svoj seniorski turnir već. Tako je nekakav naš glavni potencijal, Luka Ban se zove. I uz njega bi dodao Filipa Špoljareca koji je, kako bi rekao, još jedan naš profesionalni igrač koji ja mislim da može puno doseći u svojoj karijeri. I što Savez radi da njih zadrži? Da ih podrži. Da ih podržava ih u financijskom smislu, znači plaćeni su svi turniri, odlaze se na razne kampove. Jel smatrate da država radi dosta za te sportaše? Ne bi se htio loše o državi, ali mislim da je to malo obrnuti sistem, jer ti dobiješ nekakve financije od olimpijskog i ovog onoga, tek kad nešto napraviš. Da. Znači ove cure kad su posle europske prvakinje dobiješ neka sredstva, ovaj mali Luka tek kad je postao, bio je prvi do 17 na toj europskoj ljestvici, onda tek dobiješ te nekakve stipendije. Savez te podupire, naravno najbolji igrač, ali treba ti potpora i od olimpijskog odbora i svega. Da, mi bi u stvari trebali raditi na tome da igrači koji su perspektivni, da ih neko prepozna i da se u stvari njih financira, jer kad je osoba na nekoj visokoj razini, nju praktički sponzori i drugi financiraju. Meni je to nekako, kako bi rekao, obrnuta piramida, treba bazu nekako veliku perspektivni igrač i onda ćeš dobiti vrhunske rezultate. Ali imate vi možda kakav savjet kako da se krene u to? Treba se krenuti jako sa strpljenjem, to je sport koji treba recimo mjesecima igrati da bi se na neke razine došlo da se može, kako bi rekao, normalno igrati. Samo strpljenje i dobre volje je dovoljno da se nauči baviti. Mogu se sami financirati, odnosno ne trebaju nešto drugo raditi kao studentski ili tako? Pa profesionalni sportaši naši mislim da mogu kroz te lige se financirati. A kako izgleda uopće onda ligaško natjecanje u badmintonu? Molim? Ligaško natjecanje, kako izgleda u badmintonu? A to vam je, kako bi rekao, ko nogomet. Postoji Austrijska liga, Njemačka liga, Francuska liga, Danska koja je najveća, imate klubove razne. I klub se odluči kupiti stranci nekako. A koliko ima u jednoj ekipi, koliko ima? Zavisi od države kako igra, ali recimo ima po 8 igrača. To vam se igra nekakav sistem Davis kupa, osvojiš meč, dobiješ jedan poen i onda može biti 4-4-5-5, 6-4, ovisi do koliko se igra u toj zemlji. Danska je recimo najjača liga, uz to recimo Francuska i Njemačka su jake, ali tamo su i razvijeni i badminton i ligi ima po 5-6-7. A kako je situacija sa gledateljima u Hrvatskoj i vani? U Hrvatskoj nema ništa gledatelja, ali vani čak i bude po nekakvih za badmintonskim povijesti, 100 gledatelja što je relativno ok.